Molite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Ocu svemogućemu. Primio gospodin žrtvu iz svojih ruku, na hvali slavu svojega imena i na korist nama i čitavoj svojoj svetoj crkvi. Bože, u tvojoj su moćnoj i blagoj ruci dani i vremena, umnoži u meni darove svoje milosti, daj jedno srce i meni i narodu, da stado bude odano pastiru, a pastir zauzet za svoj stad. Po Kristu gospodinu našem. Amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Gore srca. Imamo od gospodina. Hvala dajmo gospodinu Bogu našem. Dostojno je i pravedno. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vas da i svake zahvaljujemo tebi, gospodine svet i oče svemogući vječni Bože. U tebi živimo, bićemo se i jesmo. Svaki dan kušamo darove tvoje dobrote i već posjedujemo zalog vječnog života, prvine duha tvojega. Po njem si Isusa od mrtvih uskrisio, te se čvrsto nadamo da ćeš i na nama ispuniti njegovo vazbeno tajstvo. I stoga s anđelima i arkanđelima, s prijestoljima i gospodstvima i sa svom nebeskom vojskom, pjesmu tvoje slave pjevamo bez prestanka. Jesus, Salvador,
njegov drugi dolazak, zahvalno ti prinosimo ovu žrtvu živu i svetu. Odaj, Gospodine, i nas crkve svoje, onu istu žrtvu po kojoj si nam darovao pomirenje. Pokrijepi nas tijelom i krvlju Sina svoga, ispuni njegovim svetim duhom, te u Kristu budemo jedno tijelo i jedan duh. Učinio nas Duh Sveti vječnim darom za tebe, da zadobijemo baštinu s tvojim odabranicima, s blaženom djevicom Bogorodicom Marijom, sa blaženim Josipom njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima tvojim i slavnim učenicima, sa svetim Dominikom i svetim Jeronimom i sa svima svetima. Uzdamo se da će nam njihov zagovor kod tebe uvijek pomagati. Molimo te, Gospodine, da ova žrtva našega pomirenja bude za mir i na spasenje svega svijeta. Crkvu svoju na putu zemaljskom utvrđuje u vjeri i ljubavi. Zajedno sa slugom svojim, papom našim Franjom, biskupom našim Želimirom, sa zborom biskupa, sveukupnim svećenstvom i narodom što si ga sebi stekao. Usliši molbe i ove svoje zajednice, koja tvojom milošću ovdje pred tobom stoji. Sve sinove i kćeri svoje širom svijeta, ti, blagi Oče, milostivo u sebi privede. Našu pokojnu, braćo i sestre, i sve koji u tvojoj ljubavi prijeđoše sa ovoga svijeta, dobrostivo primi u svoje kraljevstvo, gdje se i mi nadamo, zajedno s njim, vječno uživati u tvojoj slavi, po Kristu našem Gospodinu, po kojemu sva dobra svijetu daješ. O Kristu Isus, omiluj. Kraljevišu vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vas da s vama. Isto.